Ušus. Je, ali tu ti je knjiga žalbe. On nam dovodi pjevača. Ne mislim na glazbu, mislim na ovo. Oprosti, ne želim se miješati, ali pretjerao si. Vježbaj, čovječe, vježbaj. Ma i vježbam, vježbam. Prije posla trčim 5 kilometara. Na posao idem biciklom. Ovdje na poslu u Gajbama prenesem 2 tone. Doma idem biciklom. Je i? I kad dođem doma, uđem u frižider. I sve se resetira. I vrati na tvorničke postavke.